Dolazimo iz Nikšića, bavimo se već 17,5 godina arhitektonskim kamenom. Prerađujemo domaći kamen koji ima izuzetno dobra svojstva za arhitektonske obrade. Dugotrajanje, postojanje, uradili smo to što smo znali i umjeli. Vidjeli ste kako to izgleda. Ponosni smo na ovu nagradu koju smo dobili, ovdje smo već desetak puta izlažemo. Puno vam hvala.